Evo jutro se gospodin Zekanović ovdje imao pres konferenciju, rekao da ste dobro pročitali Ustav jer na Ustavu već postoji pravna života. Dobro sam ja pročitao Ustav na faksu kada sam pripremao pravosudni ispit, a boga mi i zadnjih 10 godina gdje sam i obnašao dužnost predsjednika odbora za Ustav. Naš Ustav ima dobrih stvari, ali ima i stvari koje treba popraviti i stvari koje se trebaju dograditi. Ugradnja prava na izbor, prava svake žene da samostalno i slobodno odlučuje o svome tijelu i o rađanju je nešto čemu u našem Ustavu itekako ima mjesta i kada to bude ugrađeno, ne ako, nego kada to bude ugrađeno u naš Ustav, on će biti daleko bolji. Međutim, meni je od Zekanovića, koji je jedan redikul, puno opasnije ono što je jučer rekao Plenkoviću. Plenković je jučer rekao, mi ne namjeravamo zabraniti pobačaj u Hrvatskoj. E pa prijatelju, imaš prilike to napraviti i pokazati da to doista misliš. Ako si protiv zabrane, ako si za pravo žene na izbor, onda to možeš u vrlo kratkom roku napraviti kroz izmjene Ustava Republike Hrvatske da to tamo uđe i da to tamo piše. Jer dok god na političkoj sceni postoje i djeluju likovi poput Zekanovića, rizik postoji. Ni u Sjedinjenim Državama većina nije za ovo što je Vrhovni sud odlučio. Nije. Većina je za pravo žene na izbor. Ali ipak je ovakva, ultrakonzervativna, nazadna manjina uspjela osigurati da njihovi stavovi budu nametnuti većini. Većini koju nekad znamo zvati šutljivom. E pa mi toj šutljivoj većini u Hrvatskoj želimo dati glas. Progresivna oporba u Hrvatskom saboru, udruge koje pozivam da nam se pridruže, svi građani ove zemlje koji misle da žene imaju pravo samostalno i slobodno same odlučivati o svojem tijelu i rađanju, podržat će našu inicijativu. I ona će ući u Ustav. Mi mislimo da je to moguće napraviti kroz Hrvatski sabor. Mi mislimo da je to moguće jer vjerujem da se svakog od zastupnika anonimno pita je li za to da bi rezultat bio daleko veći od potrebne 101 ruke. Ali stranačka stega i činjenica da HDZ jedno govori, a drugo radi, će dovesti do toga da ćemo u konačnici vjerojatno morati ići na referendum. Ali mi se od toga ne bojimo, od toga ne bježimo i to je nešto što ćemo na kraju krajeva i napraviti. Sada smo počeli i prikupljamo potpise u Hrvatskom saboru, sljedeći tjedan ćemo to predati kako bi i formalno počela procedura promjene Ustava, a ako to ne uspijemo kroz Sabor, postoji i druga metoda. Je li vaša inicijativa redundantna ako znamo, odnosno time i suvišna, ako znamo da je Ustavni sud zapravo već donio odluku da zabrane pobačaja u Hrvatskoj ne može biti? I američki Vrhovni sud je to bio donio, pa znamo kako je to završilo. Dakle, ako želiš 100% biti siguran da se neko pravo doista jamči, onda to treba jednostavnim i jasnim jezikom biti upisano u temeljni akt naše države, a to je Ustav Republike Hrvatske. 9-godišnjica Hrvatskog ulaska u Europsku uniju, gdje smo u ovom trenutku, gdje smo li neto u plusu ili u minusu kad se sve zbroji? Kad se sve zbroji, sigurno je da smo u plusu, jer smo dio jedne obitelji koja predstavlja skup najrazvijenijih, demokratski najuređenijih država u svijetu. Sigurno je da smo neto u plusu jer u vremenima krize solidarnost ipak pomaže, solidarnost ipak preteže. Međutim, isto tako mislim da je tih 9 godina puno propuštenih prilika. Od iskorištavanja sredstava iz fondova Europske unije do prilike da se kao društvo promijenimo. A našem društvu itekako treba promjena. I još jedna stvar, a to nije samo hrvatsko pitanje. To je puno propuštenih prilika i na razini Europske unije, da Europska unija napravi iskorak u pravom smjeru. Podsjetit ću samo na početak korona krize. Kad je svatko radio za sebe, bila je nestašica. A kad smo shvatili da svi moramo raditi zajedno za dobrobit čitave Europe, onda su se stvari počele pokretati nabolje. I ako to netko ne razumije, onda mi je žao takvoj osobi nema pomoći. Ali mi kao društvo prilike koje imamo moramo iskoristiti i gurati nas i Europu na bolje. Jesmo li sami krivi što se ne približavamo toliko brzo nekakvom europskom prosjeku, barem onoliko brzo koliko su to one države koje su prije nas ostvarile
ostvarili koje su rođene u Europskoj uniji? U pravilu kad zaostaješ, možeš kriviti drugoga, a možeš pogledati u sebe i vidjeti što da napraviš kako bi se promijenio. Evo samo jedna crtica. Novi Zeland je izuzetno bio ovisan o turizmu. Korona kriza je došla, turizam je prestao. Već nakon godinu dana korona krize izašli su sa mjerama kojima bi trebali svoju odvojenost od turizma pospješiti kako u slučaju ponavljanja neke ovakve krize se ne bi našli u situaciji kako su se našli. Hrvatska to nije napravila. Samo jedan primjer. I onda možemo kriviti druge, a možemo biti objektivni i reći. Činjenica da se ne mijenjamo prije svega leži u nama i onima koji nas trenutno vode.